Znaš li kako miriši sloboda? Ne ona apstraktna. Ne ona iz knjiga i filmova. Nego ona konkretna. Ona koja ima adresu i ključ i boju zidova koji si sama odabrala. Sloboda miriši na more. I na svježe bijeli vapno. I na drvo koje se suši na suncu. I na jutarnju kafu na terasi s koje se vidi voda. Ksenija ima 51 godinu. I prošli tjedan je uplatila posljednju ratu za kuću. Malu. Na otoku. S terasom okrenutom prema moru. Nije to bila luksuzna kupovina. Nije bila nasljedstvo ni sreća ni dobitna kombinacija. Bila je 7 godina rada. 7 godina vraćanja tuđih dugova koji su postali njezini. 7 godina odluka donošenih za kuhinskim stolom u iznajmljenom stanu u 2 ujutro. I bila je nešto još. Nešto što mi je Ksenija rekla, Ksenjinim bivšim mužem koji je otišao misleći da je ostavio ženu u ruševinama. To nije književna karma. To je aritmetika. I tu aritmetiku ću ti razložiti do kraja ovog videa. Ksenija i Igor su bili zajedno od njezine 26. Bili su onaj tip para koji na Balkanu zvuči dobro na papiru. On sa poslom u privatnoj firmi koja je rasla. Ona koja je radila kao računovođa i koja je znala svaku cifru u svakom džepu. Venčali su se. Kupili stan u Rijeci. Dobili kćerku Tenu. I na površini. Sve je izgledalo onako kako treba izgledati. Kuća. Dijete. Posao. More ljeti. Malo skijanje zimi. Onu vrstu života koji se naziva ureden. Ali uređen izgled ponekad skriva neuređene temelje. Igor je imao talent. Nije to bio talent za posao. Bio je talent za viziju. Vidio je prilike gdje drugi nisu vidjeli. Govorio je o investicijama koje su zvučale logično. O nekretninama koje su vrijedile. O poslovnim partnerima koji su bili ozbiljni. I Ksenija ga je slušala. Jer bila je ona koja zna cifre. I cifre su se činile ispravnima. Barem na početku. Kredit prvi. Za poslovni prostor koji je Igor htio kupiti. Jer vlastiti prostor štedi najam. Ksenija je to razumjela. Kredit drugi. Za rekonstrukciju tog prostora. Jer bez rekonstrukcije nema klijenata. Ksenija je i to razumjela. Kredit treći. Za novi automobil koji je trebao za poslovne sastanke. Jer slika je bitna. Ksenija je razumjela i to. Kredit četvrti. Peti. Šesti. Svaki s obrazloženjem koje je zvučalo logično. I Ksenija koja je bila računovođa i koja je znala cifre. Nekako je prestajala gledati u ukupnu kolonu. Gledala je u pojedinačne stavke. I ukupna kolona je rasla. Ima jedna stvar o financijama u brakovima koja se ne govori otvoreno. Na Balkanu. Žena koja je računovođa ili ekonomistica u braku s muškarcem koji ima viziju. Često završi kao ona koja potpisuje. Jer on ima viziju. A ona ima potpis. I taj potpis. Na kreditnoj dokumentaciji. Na jamstvenim listovima. Na papirima koje je advokat donio i koji su bili razumljivi, ali ne i potpuno prozirni. Taj potpis je bio Ksenijin. I taj potpis joj je ostao. Kada je Igor otišao. Igor je upoznao Mirnu na poslovnom putovanju. Mlađa. 8 godina. S onim energetskim optimizmom koji nosi nekoga tko još nije prošao kroz prve prave krize. Igor je otišao s vikendice. Sa torbom koja je bila spakirana pretvrdo za jednu noć. Što Ksenija nije gledala. Jer je bila zauzeta sa Teninim zadatkom iz matematike. I sutradan. Poziv. I one rečenice koje su tipične. O tome da više nema šta. Da su krenuli u različitim smjerovima. Da ovo nije sreća ni za koga. I da nije htio ovako. A Ksenija je sjedila za kuhinskim stolom. Sa Teninim zadatkom ispred sebe. I sabrala je sve što znala. Krediti.
Jamstveni listovi. Poslovni prostor koji je bio mrtav. Stan koji je bio opterećen. I Igor koji je otišao. I Ksenija koja je ostala. S potpisima koji su bili njezini. Dug. Ksenija mi je rekla ukupnu cifru jednom. Ne smijem je prenijeti jer nije moje zagovoriti. Ali mogu ti reći jedno. Bila je dovoljna da lijepo plaća 2 prosječne plaće cijelo desetljeće bez da se značajno smanji. Ako nema kamata. A kamata je bila. Odvjetnik. Ksenija je otišla kod odvjetnice. Žena. Srednje dobi. Kratka kosa. Direktna na način koji ne dolazi iz surovosti nego iz poštovanja. Odvjetnica je pregledala sve papire. I rekla je nešto što je Ksenija pamtila kao jedan od najtežih i najvažnijih razgovora u životu. Rekla je. Imate 2 puta. Stečaj. Koji vas oslobađa, ali vas obilježi. I dogovor s bankama uz dugotrajnu otplatu. Koji vas ne oslobađa brzo, ali vas ne obilježi. Ksenija je bila tiha. A odvjetnica je dodala. Mislim da vi niste tip za stečaj. I Ksenija je pitala. Zašto? I odvjetnica je rekla. Jer ste ušli u moj ured s ispravljenim ramenima. Ksenija je odabrala otplatu. Nije to bila romantična odluka. Nije bila ni herojska. Bila je računovodstvena. Sjela je za kuhinjski stol. Sa svim papirima. Sa kalkulatorom. Sa bilježnicom. I složila je sve. Koliko duguje. Kome. Kojim redoslijedom. Uz koje uvjete. I napravila je plan. Plan koji je zahtijevao. Između ostalog. Prodaju riječkog stana. Preselenje u manji najam. Smanjenje svih troškova na minimum. I rad više rada nego što je ikad radila. Tena. Kćerka koja je tada imala 13 godina. Ksenija je sjedila s njom. I rekla joj tačno što se događa. Ne sve detalje. Ali dovoljno. Rekla joj je. Nemamo puno novca. Trebamo živjeti pametnije. I to znači neke stvari koje su bile normalne više neće biti normalne. I Tena je slušala. Sa onim ozbiljnim licem koje 13-godišnjakinje imaju kada razumiju da se radi o nečemu stvarnom. I pitala je. Mama. Je li to naša krivica? I Ksenija je rekla. Nije. Ali to nam je naš problem koji rješavamo. I riješit ćemo ga. I Tena je klimnula. I rekla je. Dobro. Ja mogu čuvati komšinu bebu za džeparac. I Ksenija je gledala u svoju 13-godišnju kćerku. I mislila je. Ova djevojčica je više muškarac od njezina oca. Posao. Ksenija je bila računovođa. Dobra. Sa iskustvom. Sa referencijama koje su bile čiste. Nije imala problem naći posao. Imala je problem naći dovoljno posla. Jer jedna plaća nije bila dovoljna za plan koji je napravila. I počela je uzimati honorarne projekte. Godišnje knjiženje za male firme. Porezne prijave. Obračuni plaća. Sve ono što mali poduzetnici trebaju, a za što nemaju internog računovođu. Radila je navečer. Vikendom. U pauzi ručka. Radila je svaki slobodan sat koji je imala. I Tena je rasla uz majku koja je uvijek bila za stolom s laptopom. I umjesto da to bude trauma. Postalo je lekcija. Tena je vidjela ženu koja radi. Koja ne priča o radu. Koja radi. Ovdje moram stati. Jer ono što se događa u narednih 7 godina nije glamurozno. Nije inspirativni montaž s muzikom u pozadini. To je prljavi rad svakodnevice. To je odlučiti 5 jutara zaredom da je kava kod kuće, a ne u kafiću. To je odreći se novog kaputa jer je stari još dobar. To je godišnji odmor na 7 dana kod sestre u unutrašnjosti umjesto na moru. To su mali kompromisi koji se nagomilavaju.
I to je negdje između 3. i 4. godine otplate. Taj momenat koji mi je Ksenija opisala kao prekretnicu. Ostani. Jer taj momenat. Taj točan momenat koji se desio u kafiću na Korzu u Rijeci. Promijenio je sve u njezinoj glavi. I za par minuta ću ti ga opisati. I razumijet ćeš zašto kuca u srce svake žene koja je ikad mislila da je zaglavila. A ako nisi pretplaćena na ovaj kanal, pritisni dugme ispod videa. Jer ove priče pričam za tebe. Za žene koje su se zaglavile i iskopale. Za žene koje su u procesu kopanja. I za žene koje još ne znaju da mogu kopati. 4. godina otplate. Ksenija je sjedila u kafiću. Sama. Što je bila rijetkost. Obično je radila ili bila s Tenom. Ali toga petka poslije podne. Tena je bila kod prijateljice. I Ksenija je sjedila s kafom. I do stola je došla jedna žena. Nekad komšinica. Iz vremena riječkog stana. Sa osmijehom koji je imao sažaljenje u sebi. Onim tankim. Gotovo nevidljivim. Ali Ksenija je znala čitati ljude. I ta žena je sjela. I pričali su. I komšinica je pitala. Pa kako je? I Ksenija je rekla. Dobro. I komšinica je rekla. A Igor? Čula sam da je u nekakvom poslu s onom mlađom. I Ksenija nije znala ništa o Igoru. Nije pratila. Nije imala razloga. I komšinica je rekla. Ma koliko god trudio. Čini se kao da mu ne ide. I Ksenija je pila kavu. I u tom trenutku. Dok je pila kavu i slušala komšinicu koja je imala sažaljenje u osmijehu. Ksenija je doživjela nešto što nije planirala. Nije osjetila zadovoljstvo što Igoru ne ide. Nije osjetila sažaljenje. Nije osjetila ni bol ni ljutnju. Osjetila je tišinu. Potpunu unutarnju tišinu koja dolazi kada nešto više nema moć nad tobom. Taj momenat u kafiću je bio prekretnica. Ne zato što se nešto promijenilo izvana. Nego zato što je Ksenija po prvi put shvatila da ju ne zanima što se zbiva s Igorom. Da joj je dug koji nosi bio neko vrijemse i njezinoj glavi vezan za njega. Za ljutnju prema njemu. Za teret koji je bio i financijski i emocionalni. I u kafiću. Na Korzu. Sa komšinicom koja je imala sažaljenje u osmijehu. Taj emocionalni dio duga se raspao. Ostala je samo matematika. I matematiku Ksenija zna rješavati. 5. godina. Ksenija je otvorila vlastiti obrt. Nije to bila spontana odluka. Bila je godinama razmatrana. Brojan. Kad je posao dovoljno stabilan. Kad je otplata dovoljno uznapredovala. Kad Tena bude malo starija. I 5. godinom. Sve je bilo dovoljno. Obrt za računovodstvene i financijske savjete za male poduzetnike. Koji nisu htjeli plaćati veliku agenciju, ali su trebali nekoga tko zna. I Ksenija je znala. Tena. 6. godina otplate. Tena ima 19. Upisala je ekonomski fakultet. Sama. Sa stipendijom. Jer je bila dobra. I Ksenija je platila prvu školarinu. Iz vlastite zarade. Iz obrta koji je radio. I taj trenutak. Uplata Tenine školarine. Iz obrta koji je Ksenija izgradila od nule dok je vraćala tuđe dugove. Ksenija mi je rekla da je u tom trenutku sjedila za laptopom. I gledala potvrdnicu plaćanja. I nije plakala. Ali je bila tiha 10 minuta. I onda je nastavila raditi. Jer to je to, plaća se. I nastavlja se. Igor. Ksenija je s Igorom imala minimalan kontakt. Kroz odvjetnike. Oko Tene kada je bila maloljetna. Oko podjele odgovornosti za dugove koji su formalno bili zajednički, ali koje je Ksenija de facto samo plaćala. Igor je bio odsutan. Na svim razinama. Nije plaćao alimentaciju redovito. Tena je odrasla znajući da kad treba od oca.
Treba pitati 3 puta i dobiti jednom. I da će jednom biti dovoljno. I Ksenija nikad nije govorila loše o Igoru pred Tenom. Ni jednu jedinu negativnu rečenicu. Ne iz plemenitosti prema Igoru. Nego iz razumijevanja da je Tena napola Igor. I da loša slika o ocu znači loša slika o pola sebe. I to ta odluka. Bila je možda najvažnija odluka u Ksenijinom roditeljstvu. 7. godina. Ksenija je imala 51. Tena je bila zaposlena. Živi sama. I Ksenija je napravila izračun koji je čekala 7 godina. Dug je bio pri kraju. Ostala je jedna zadnja rata. Veća. Koja je zahtijevala male privremene odricanja zadnje 2 godine. I Ksenija je gledala u taj izračun. I tada je donijela odluku koja se na prvu čini nepromišljenom. Počela je tražiti kuću na moru. Ne veliku. Ne skupu. Ne onu s bazenom i garažom. Malu. Na otoku. S terasom. S pogledom na more. Kuću kakvu je imala u glavi cijeli život. Onaj tip kuće koji se zamišlja, ali za koji se nikad ne misli da je stvaran. I na Braču je pronašla. Stara kamena kuća. Potrebna obnova. Ali s terasom. I s pogledom koji je bio točno onaj koji je zamišljala. I cijenom koja je bila. Ne jeftina. Ali dostupna. Sa dugoročnim kreditom koji je bio manji od onog što je plaćala na tuđe dugove. I Ksenija je kupila. Posljednja rata starog duga i prva rata nove kuće palo je u isti tjedan. Ksenija mi je to ispričala sa onim specifičnim osmijehom. Onim koji nije radostan u površnom smislu. Koji je zadovoljan. Koji zna. Rekla je. Nisam ni planirala da bude isti tjedan. Ispalo je tako. I mislim da je to bila jedina romantična stvar u cijeloj priči. I nasmijala se. Sada dolazimo do Igora. Ne iz moje znatiželje. Nego jer je to dio priče koji postoji i koji je stvaran. Igor se razišao s Mirnom. Ili se Mirna razišla s njim. Detalji nisu bitni. Ostao je sam. U iznajmljenoj sobi u Rijeci. Sa poslovima koji su dolazili i odlazili. Sa vizijama koje nisu materializirale. Sa onim specifičnim životom čovjeka koji je odabrao kratki put i koji je kratki put odveo u tanku slijepicu. Tena ga je vidjela jednom godišnje. Za Božić. Jer Tena je bila plemenitija od situacije. I Igor je jednom Teni rekao. Znam da me ne trebate. I Tena je rekla. Tata. Nikad nisam rekla da te ne trebam. Rekla sam da ću preživjeti i bez tebe. To su 2 različite stvari. Ksenija na otoku. Kuća je renovirana. Polako. Koliko je koja sezona dopuštala. Ne sve odjednom. Bijeli zidovi. Drveni stropovi. Terasa s maslinovim stablom u kutu koje je bilo tu puno prije Ksenijina dolaska. I jutarnja kava. Svako jutro. Ksenija sjedne na terasu. Sa kafom. Sa pogledom na more. Sa jutrom koje je njezinim. I u toj kafiji. U toj jutarnjoj tišini s pogledom na more. Nema Igorove vizije. Nema Igorovih procjena. Nema Igorovih potpisa koji su postali njezini. Nema ničijeg glasa koji kaže što vrijedi i što ne. Samo njezin. Hoću da ti sada kažem nešto što Ksenija ne zna da sam vidjela. Jer nije rekla ovu stvar direktno. Ali je bila u svakoj rečenici. Ksenija je 7 godina bila na kušnji. Na onoj konkretnoj balkanskoj kušnji. Gdje je opcija predaje bila dostupna svaki dan. Gdje je stečaj bio legalan izlaz. Gdje je mogla reći. Nisam ja napravila ove dugove. I bila bi u pravu. I nije izabrala to. Nije izabrala predaju. Nije izabrala izgovor. Nije izabrala ni osvetu. Nije potrošila energiju tražeći Igora ili tereteći ga. Izabrala je matematiku. Dan za danom. Rata za ratom.
Klijent za klijentom. Projekt za projektom. I na kraju 7 godina. Ta matematika je dala rezultat koji nije bio sreća ni karma ni narod od Boga. Bio je zasluga. Čista. Jednostavna. Mjerljiva. Ima jedna stvar o financijskom oporavku posle bračnog sloma koja se ne govori dovoljno. Muškarci koji odlaze ostave financijsku rupu. Na Balkanu to posebno. Jer krediti se uzimaju na zajednička ili ženska prezimena. Jer žena koja je doma i koja odgaja djecu nema prihod koji može jamčiti. Jer sustav pretpostavlja da je muškarac taj koji donosi i da žena prati. I kada muškarac ode, ta pretpostavka ostane na papiru gotovo uvijek. Ksenija je platila za tu pretpostavku. Ali je i ukinula tu pretpostavku. Svoja računovodstvena znanja. Njezine vještine koje su godinama bile u službi Igorovih vizija. Okrenula je prema sebi. I te iste vještine koje su bile razlog zašto je potpisivala. Postale su razlog zašto je platila. I zašto danas ima kuću. Tena je prošlog ljeta provela tjedan na otoku. Sa dečkom. Sa prijateljicom. Sa mladošću koja je bila njezina. I Ksenija je gledala kćerku na terasi. I Tena je rekla: Mama, ovo je tvoje. I Ksenija je rekla: Naše. I Tena je rekla: Ne. Tvoje. Ti si ovo napravila. I Ksenija nije odgovorila odmah. A onda je rekla: Napravile smo. Ti si čuvala komšinu bebu za džeparac dok si imala 13. I ti si ušla bez prigovora u manji stan. I ti si razumjela što sam radila i zašto. I Tena je gledala u majku. I rekla je: Mama. I Ksenija je rekla: Što? I Tena je rekla: Ništa. Samo sam htjela reći tvoje ime. Znam da me neki od vas gledaju i misle: Lijepa priča. Ali što ako nemam Ksenijine vještine? Što ako nisam računovođa? Što ako moj dug nije financijski nego nešto drugo? Pitanje je dobro. I Ksenija mi je na njega imala odgovor koji nisam tražila, ali koji sam dobila. Rekla je: Računovodstvo je samo moj alat. Svaka žena ima alat. Svaka žena zna nešto što su godinama koristile za nekoga drugog. Kuhanje. Organizacija. Briga o djeci. Šivanje. Prodaja. Liječenje. Slušanje. Rekla je: Problem nije u tome što znamo raditi. Problem je u tome što nikad nismo naplatile to. I u tome. U toj rečenici o nenaplaćenom radu leži najdublja financijska nepravda prema ženama. Ksenija je naplatila. Sebi. Igor je nedavno zvao Tenu. Rekao joj je da ga mama izgleda dobro. Da je vidio negdje fotografiju. Tena je rekla da je mama dobro. I Igor je rekao: Čuo sam da ima kuću na Braču. I Tena je rekla: Da. I Igor je bio tih. A onda je rekao: To je dobro za nju. I Tena je rekla: Je. I razgovor se nastavio o nekim drugim temama. I Tena je tu scenu ispričala Kseniji. I Ksenija je bila tiha sekundu. I rekla je: To je dobro za mene. Da, jest. I nastavila je nešto raditi. Ksenija uvijek nešto radi. Završim ovo s jutarnjim prizorom koji mi je Ksenija opisala. Svako jutro. Na terasi. Sa kafom. Maslinovo stablo u kutu šušti kada ima vjetra. More je različite boje svaki dan. Ponekad tamno plavo. Ponekad zeleno. Ponekad u zoru gotovo crvenilo. I Ksenija sjedi. I ne misli na Igora. Ne misli na dugove koji su plaćeni. Ne misli na prošlost koja je završena. Misli na taj dan. Na projekt koji čeka. Na klijenta koji je novi. Na Tenin poziv koji bi trebao doći vikendom. Misli na ono što jest.
Ne na ono što je bilo. I u toj jutarnjoj kavi. Na terasi s maslinovim stablom. Sa morem koje je različite boje svaki dan. Ksenija je žena koja je sebi dugovala nešto. I platila je. Do posljednje rate. Ostavim te s jednom mišlju. Karma nije nadprirodni mehanizam koji nagrađuje dobre i kažnjava loše. Karma je aritmetika. Svaki dan koji radiš. Svaka rata koju platiš. Svaka odluka da ne odustaješ. Svaki projekt koji završiš. Svaki klijent kojeg zadovoljiš. Sve to ulazi u jednu kolonu. I na kraju. Ta kolona daje rezultat. Nije brz. Nije glamurozan. Nije uz glazbu i pljesak. Ali jest. I jest je temelj. Koji ne možeš kupiti ni naslijediti ni ukrasti. Koji si izgradila. Sama. Rata po rata.